Domaće kiflice, mafini i razne dekoracije krasile su štandove u dvorištu trgovačke i komercijalne škole Davor Milas. Učenici, nastavnici i volonteri još su jednom pokazali da kao zajednica mogu pomoći, a sajam na koji su svi dobrodošli bio je humanitarnog karaktera. Sredstva prikupljena tijekom ovog sajma doniramo učenicima naše škole, učenicima u potrebi. Sajam je zapravo krenuo na inicijativu učeničkog vijeća. U jednu ruku sam dosta ponosan zato što uspjeli smo organizirati i da pomognemo socijalno ugroženim obiteljima. Problem je što dosta ljudi nije svjesno da takvih među nama ima, ali kao učenici, kao zajednica, nastavnici, učenici smo se osvijestili i odlučili im pomoći i ne ignorirati to. Sudjelovalo je 20 učenika iz učeničkog doma i nešto više njih iz škole. Kako su reagirale tvoje školske kolege, prijatelji kada si im predložio ovakav sajam? Pa svi su bili za, pošto ipak svjesni su da treba pomagati. Svjesni su da svako može biti u takvoj situaciji i da je uskrs zna biti težak osobama slabijeg socijalnog statusa, da je pomoć svakako potrebna. Ovdje možete naći različite proizvode od recikliranih materijala, od papira, od kamenja koje su učenici skupljali na obali Drave. Zatim smo od različitih starijih lakova to prelakirali. Gore su označena slova glagoljice. To je za dane hrvatskog jezika bilo prigodno. Nakon uskršnjih praznika slijedi večera za maturante, gdje će se na sličan način prikupljati sredstva za maturalno putovanje. Ovakvi hvale vrijedni događaji ih zbližavaju, uče ih timskom radu i dobrim djelima koji zajednicu čine ljepšom.